Jedno veliko hvala predsjedniku vlade gospodinu Plenkoviću na svekolikoj pomoći koja je 10 godina unatrag u jednoj punini stala uz Bosnu i Hercegovinu, pa naravno i hrvatski narod Bosne i Hercegovine, kod bezbroj projekata danas bi mogli kazati, bez izuzetka bilo kojeg resora aktualne vlade Republike Hrvatske i to svakodnevno osjećamo kroz ove strateške projekte kad je u pitanju sveučilište, odnosno obrazovanje na hrvatskom jeziku Bosne i Hercegovine, naša sveučilišta klinička bolnica, odnosno uopće sustav zdravstva, kad je u pitanju naša kultura, to je naše kazalište i bezbroj infrastrukturnih projekata, bez izuzetka, ja bih rekao, koji segment infrastrukture. S te strane, učinilo me veliku čast i danas dolasku, za nas je ovo veliki datum, prije svega zbog dolaska predsjednika Plenkovića i njegovih ministara, ali jednako tako zbog današnjeg imenovanja naše kandidatkinje za hrvatskog člana predsjednika kolegice Marijane Filipović i naravno sutra je sajam gospodarstva u Mostaru kad će predsjednik Plenković zajedno sa predsjedateljstvom Krištove otvoriti taj sajam, opet jedna od najjačih gospodarskih manifestacija na ovom prostoru. Nemam što drugo kazati nego kontinuitet suradnje koja je svakodnevna, ja bih rekao, vidljiva na razini mjeseca kroz jedno resorno ministarstvo ili institucije Vlade Republike Hrvatske. U srca. Dobar večer svima, hvala lijepa dragi Dragane, predsjedniče Hrvatskog narodnog sabora. Zadovoljstvo je bilo još jednom posjetiti ovdje prostorije Hrvatskog narodnog sabora u Mostaru, susresti se sa 10 političkih stranaka hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Prije svega važna poruka je podrška koju je danas gospođa Marijana Filipović dobila za nominaciju za kandidatkinju za članicu predsjedništva Bosne i Hercegovine iz redova hrvatskog naroda. Čuli smo danas od svih aktera da uživa njihovu potporu, to konsenzualnu. Mi ćemo se, naravno, ovo sad govorimo u svojstvu stranačkog čelnika, pridružiti toj potpori. U svakom slučaju želimo da na predstojećim izborima, koji su u Bosni i Hercegovini, gdje se očekuje naravno izbor budućih članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, da hrvatski narod ima svog legitimnog predstavnika, a siguran sam da će gospođa Filipović, koja je mlada, već izrazito iskusna, voditi odličnu kampanju i da će pridobiti što veći broj birača da joj daju potporu. Druga poruka danas je snažna suradnja koju Vlada Republike Hrvatske, ovdje sam danas sa trojicom ministara, ministrom Lajčićem, Grlićem Radmanom i Šušnjarom, daje Bosni i Hercegovini uopće, razvijamo suradnju u svim područjima, sjajni odnosi sa gospođom Borjanom Krišto i predsjedateljicom Vijeća ministara i drugim resorima, brojni projekti o kojima je gospodin Čović nešto kazao, koji su vidljivi ovdje u Mostaru, bilo da je riječ o kliničkom bolničkom centru u Mostaru, sveučilištu u Mostaru, izgradnji Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru, nizu projekata koji se odnose na gospodarsku, obrazovnu, zdravstvenu, okolišnu, prometnu ili bilo koju drugu suradnju gdje su svi ministri u Vladi Republike Hrvatske dobili jedan trajni nalog da podupiru zajednički sve projekte koji su od interesa za jačanje odnosa između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Mislim da smo ovih 10 godina, koliko imam čast da vodim hrvatsku vladu, napravili iskorake koji su itekako vidljivi. Posebno zahvaljujem gospodinu Milasu koji vodi Središnji državni ured za Hrvate izvan Hrvatske, gdje su brojne stipendije, konkretni, nekada i manji projekti, ali itekako korisni za pripadnike hrvatskog naroda, kao jednog od 3 konstitutivna naroda, se pokazali vrlo svrhovitima. Sutrašnji boravak na 27. Mostarskom gospodarskom sajmu prigoda je da stavimo u fokus činjenicu da je naša gospodarska razmjena u 2025. dosegnula praktički 4 milijarde eura, najviše do sada ikada. Hrvatska je tu jedan od glavnih vanjsko-trgovinskih partnera, ulagača. Pozdravljamo i brojne ulagače iz Bosne i Hercegovine koji investiraju na hrvatsko tržište i međusobno pridonosimo kreiranju novih radnih mjesta. Ponovno ovdje veliki broj hrvatskih kompanija koje će izlagati svoje proizvode sutra u Mostaru. Vodimo računa o energetskoj suradnji, pozdravljamo napredak u unutarnjim procesima među institucijama i političkim akterima Bosne i Hercegovine vezano za južnu plinsku interkonekciju. Mi smo sve ove godine rekli da smo spremni
pomoći da se plinificira i dio Bosne i Hercegovine uglavnom na teritoriju Federacije Bosne i Hercegovine, što podrazumijeva diversifikaciju opskrbe plinom, značajna ulaganja i na taj način još bolje korištenje LNG terminala na otoku Krku za regionalnu energetsku sigurnost i opskrbu. U svakom slučaju, još jedan kvalitetan boravak, zahvaljujem Draganu na gostoprimstvu i na vrlo sadržajnim razgovorima. Gospođi Darijani Filipović želim dobar nastavak ove formalne procedure i nakon toga i kad vrijeme dođe uspješnu kampanju. Hvala vam. Posljednje pitanje samo ću zamoliti vaše ime prezime mijeniti i Zoran Kreš, Hrvatska novinska agencija. Potencijalno postoje dva kandidata među hrvatskim političkim strankama, makar se tako najavljuje i slično rečeno dva bloka. Kako gledate u tome smislu, kakva je vaša poruka, gospodine Plenkoviću? Pa u demokracijama, a Bosna i Hercegovina je demokracija, svako ima pravo iskazivati svoje političke ambicije, planirati svoje političke odluke, kandidature. Mi smo nerijetko o tome razgovarali i prije. Nažalost, zbog odnosa snaga u smislu brojeva, hrvatski narod je najmalobrojniji konstitutivni narod i evo protekli put kada je gospođa Borjana Krišto bila kandidatkinja, hrvatske političke stranke su praktički suspendirale svoj pluralizam u smislu kandidatura i tada to još nije uspjelo biti dovoljno da se po postojećem izbornom sustavu izabere legitimni predstavnik, odnosno predstavnice hrvatskog naroda u predsjedništvu. Vidjet ćemo što će se dogoditi, ja nisam još do kraja ovom trenutku zaključio da li će stvarno biti kandidatura još nekoga ili ne. O tome ćemo voditi razgovore u predstojećim danima i tjednima i vodit će se unutar političkih aktera u Bosni i Hercegovini pa i samoga HNS-a, no koliko je meni poznato, a ne treba mi za to neka posebna anketa ili sondaža terena, ja mislim da je jedine realne šanse za uspjeh u smislu pobjede na izborima ima gospođa Filipović. Ali evo, pustimo još neko vrijeme pa ćemo vidjeti da krenu procesi. Znamo da smo danas tek 13. travnja, ključne odluke gdje se ide u takozvani izborni režim su početkom svibnja, izbori su tek u listopadu, prema tome ima još neko vrijeme. Ja apeliram na sve da pokažu zajedništvo, snagu, jedinstvo i što veću političku koheziju, a što manju fragmentiranost, jer u ovim odnosima snaga postojećem izbornom sustavu fragmentiranost je uvijek potencijalni signal slabosti, pa onda u konačnici i neuspjeha u izbornom procesu. Hvala. Poslije pitanje jedan. Zorana Krić-Kuce, jer nema komentar za motiva si gospodina Čorća, komentar u vezi sa smjenom vlasti u Mađarskoj, posebno evo s obzirom na to da znamo kako politička vlast imala dobre političke odnose sa Orbanom. Mi smo prije svega čestitali pobjedniku izbora na uvjerljivoj pobjedi, usto da dodamo da je to članica Evropskih pučana, još jedna iz naše obitelji u Europskom parlamentu, tako da će biti ojačan Europski parlament kad je pitanje obitelji Evropskih pučana. Naravno da je to prigoda za još kvalitetne odnose koje može napraviti na relaciji između Bosne i Hercegovine i Mađarske republike. Pa što se tiče izbora u Mađarskoj, došlo je do političke promjene, rekao smjene nego političke promjene voljom birača u Mađarskoj. Ja sam se sinoć čuo sa gospodinom Mađarom, čestitao sam mu na vrlo uvjerljivoj pobjedi. Vidjeli ste da je dosadašnji premijer Orban vrlo rano u 9:30 priznao poraz. To je jedna nova stranica u mađarskoj političkoj povijesti, s obzirom da je Orban sve skupa bio 20 godina premijer, 16 u nizu, još oni 4 godine prije toga uz jednu pauzu od 8 godina. Ovo je prigoda da gospodin Mađar, koji je, kao što je dobro kazao gospodin Čović, naše političke obitelji, dio europskih pučana, da stavimo na nove temelje odnose između prije svega Hrvatske i Mađarske i da pokušamo rješavati otvorena pitanja. Prigoda je to i za deblokadu određenih procesa kad je riječ o važnim odlukama na razini Europske unije, o potpori Ukrajini, koji su u trenutku bili blokirani. Neovisno o tome što smo na najvišoj političkoj razini u prosincu postigli konsenzus i mislim da ćemo vrlo skoro, kada se završe potrebne formalne procedure i kada nova se mađarska vlada formira, doći u poziciju da vodimo razgovore na, ja bih rekao, novim temeljima i onda je uvijek taj inicijalni period ovakvih promjena šansa za rješavati određena pitanja koje dulje vremena stoje nerazriješene.